Evo, ovo je Crna Gora, nalazimo se na Grahovcu. Danas se obilježava 166 godina od čuvene bitke kada su Hercegovci i Crnogorci izvojovali veliku pobjedu nad turskom vojskom, što je naravno bilo ključno 1158. na Spasovdan, što je bilo ključno za kasnije priznanje Crne Gore i osamostaljenje na Berlinskom kongresu. Ali ono što je zanimljivije, vidite, dvije pjesme odjecijavaju srpske pjesme, a odmah tamo pored na ledini pjevaju se crnogorske pjesme. Tamo su crnogorski barjaci, ovdje su barjaci Srpske pravoslavne Srpske crkve, a između njega jake snage policije, sigurno ima 50-60 policajaca, kako ne bi došlo do incidenata. I obilježavanje bitke na Grahovcu najbolje oslikava i pokazuje koliko je Crna Gora, nažalost, podijeljena. Inače, ovdje je bilo jako lijepo, lijepo su nas dočekali. Bila lijepa beseda i sveštenika Packovića i vladike i gradonačelnika Nikšića, gospodina Kovačević Marka. Evo sad. Dakle, ne vratite, dok je bila liturgija, tukle crnogorska muzika, da se reče gore, i morali smo ići kroz šumu posljednim putom, na jednoj ledini. Ja između nas policija sve prati da se ne bi negdje sustrali. Tuga naša, tužno je gledati ove naše podjele koje su uzrok politika i sve ono što se događalo u prošlosti, i nadamo se da će rane zacijeliti, da neće biti tenzija i napetosti podjela koje niče ne vode. Do gledanja sa Grahovca. Egocentrizam. Taj Božji prostor za nas je Grahovac, kao i za sve koje...